pravila koja su vrijedila za dijelove gradova koji nisu kulturna povijesna cjelina. Ovdje obnavljamo centar Petrinje, stavljamo ga u funkciju i stanovanja i poslovanja. Tri zgrade su već završene, sve su u visokoj fazi realizacije, zapravo samo na dva objekta imamo određene poteškoće. U idućih 10 dana Vlada Republike Hrvatske osigurat će još dodatna sredstva kako bismo te objekte doista mogli i pozavršavati. Kad govorimo o gradu Petrinji, onda ja mislim da pogled oko nas sa ovolikim brojem građevinskih radnika, strojeva, gradilišta dovoljno govori o intenzitetu obnove na području samog grada Petrinje, poglavito ovdje u samom centru Petrinje koji, kao što vidite, se iznimno kvalitetno i dobro... Nije to veliko, to je nama za... I evo ga, popravili smo zapravo i ono kasnije devastirano u ovom prostoru koje je bilo tijekom godina uništavano nakon obnove ovog Domovinskog rata i zapravo vratili svodna polja, oblikovanje lukova i sve i unaprijedili prostor sa svim suvremenim zahtjevima i energetske obnove grijanja i sustava. Evo ga.